cijeli koncept obilježavanja, da tako kažemo, Milanskog edikta, 1700 godina od proglašenja Milanskog edikta, ovdje u Subotici planiran je da se odvija u dva pravca. Jedan je mjesečne tribine koje bi se održavale svakog prvoga četvrtka u mjesecu u Augustinijanu, u pastoralnom centru Subotičke biskupije, a drugo će biti znanstvena konferencija u okviru festivala na Paliću, gdje će biti onda i prikazan jedan blok filmova koji će tematizirati kršćanstvo kao fenomen. Planirali smo da do kraja godine održimo 6 tribina koje su planirane da budu biološki postavljene. Naime, dva vodiča će biti na svakoj tribini koji će dolaziti iz dva različita crkvena kulturna prostora, znači srpsko-pravoslavnog ili katoličko-mađarsko-hrvatskoga, koji će onda iz različitih vizura, vlastitih povijesnih iskustva, vlastitih svjetonazorskih okvira iskazati određenu vrstu stava o problemu o kojem će se govoriti. Naravno, da planiramo uključiti tu i osobe koje dolaze iz sfere civiliteta, sa sveučilišta, koji su stručnjaci za pojedinu oblast. Milanski edikt kao takav i više je nego čini nam se, da smo uspješljali ovaj program inspirativan za neka određena pitanja koje se danas otvaraju i koje su otvorene i postavljaju se unutar ovoga prostora. I mi smo pokušali da onda iz tih značajskih elemenata Milanskog edikta, njegovih poruka, pitanje koje je rješavalo, pokušamo staviti kontekst suvremenoga i onoga što dotiče Suboticu. U tom smislu, mi ćemo ovim tribinama, ću sad samo govoriti temeljne točne nazive tko će biti govoriti o vjerskoj toleranciji, zatim odnosu crkve i države, o ekumenizmu, o kršćanstvu kao osnovu korijenu Europe, kršćanstvu kao izazovu i kao činjenici u euroatlantskim integracijama i osnovu jednog pratemelja Evropske unije, zatim o prilikama unutar kršćanstva u vrijeme, te u vrijeme donošenja Milanskog edikta koje je bilo pluralno, sa dosta nesuglasice i tako dalje, što i danas jeste činjenica. I na koncu, ono što želim, a to će biti upriličeno, jeste prva tribina koja će se nazvati Trijum kršćanstva, crkva u vrijeme Milanskog edikta. Nama će biti velika čast što ćemo Subotici moći ugostiti vjerojatno prvo ime u Srbiji kada je u pitanju ova tema. Doći će u Subotici Radoje Bradić, profesor bizantolog iz Beograda, koji je i autor knjige o Konstantinu Velikom, koja je objavljena 2010. godine, a sa strane Katoličke crkve govoreće crkveni povjesničar profesor Karol Harmat iz Franjevac iz Novog Sada. Na taj način mislimo da ćemo odražiti, da će ta tribina biti i odraz pluralnih interesa ili, kako bih rekao, konstelacije koje postoji unutar Subotice, što je bila naša svjesna namjera, jer nam je cilj da o kršćanstvu govorimo iz različitih vizura, da o kršćanstvu govorimo bez monopola i da prostor javnosti unutar govora o kršćanstvu bude i u funkciji međusobnog prožimanja razgovora, kako bi svjedočili da smo spremni i na dijalog i na suradnju i da o zajedničkim temama koje nas dotiču, koje nas određuju, pokušamo onda na zajednički način i razgovarati kako bi se moguće napetosti, nesporazume, određena vrsta nesuglasja amortizirala i otvarala prostor za pozitivne korelacije između različitih subjekata.